Dobar dan, ja sam vaša Džana. Mogu vam čitati gole vijesti. Aj ba, Džana, što nas daviš s tim golim vijestima? Danas je u farmi bilo... Dosad, oj tamo Gegu je ovdje, oj tamo krave zabavlja, što nas zabavlja? Znači nećete me. Dobro, onda idem kravama. One sigurno će znati cijeniti moje karizmatične sise. Meni je majka uvijek govorila, Igora zlato, peri cvijeće, peri. I kad ga napereš dovoljno, stavi ga u posudu i ubij se. Bit ćeš lijepa, postati ćeš bis i svi će ti zavidjeti. Imala je majka pravo, ja ne koristim nikakve kremice, samo se umivam cvijećem i baš sam lijepa za ispistiti. Hajme, opet se ugasila ova peć. Moram uzeti drva. Joj ba, Džana, ajde, lijepo, malo sam popio, ajde. Hajme, Vajta, šta to radiš? Znaš da nisam laka žena. Oj ba, Džana! Hajme, Vajta, molim te, prestani. Stvarno me ideš na živce. Samo biš me htio uzeti. Molim te, Vajta, prestani. Aj ba! Dobro došle, drage krave. Ja sam vaša Džana Apostolska i čitat ću vam gole vijesti. U našoj je farmi bilo puno svega ovoga tjedna. Jel da imam karizmatične sise? Nisu kao vaše, ali mi ne vise. I ja isto imam velike grudi. Gledajte vaše gole vijesti i vašu Džanicu. Mu. Kad mi ba neće ova Džana da mi da, odlučio sam da probam s kokicama, malo sam popio kokice. Ote da vas malo Vajta, odi da te Vajta stisne. Oj kokice! Odi kokice da te Vajta stisne. Evo ekipa, donijela sam vam kupko od cvijeća. Joj ba, a što ću da budem? Ovako sam lijep, ovako ću da budem. Ja, Baš sam si lijepa. stvarno su lijepe te tvoje pore sa cvijećem. Meni je mama isto govorila da ću biti lijepa sa cvijećem. Baš smo lijepi, jel da jesmo? Sada se osjećam pravo Aj lijepa. ba! Evo i ti Evo ti se operi Evo. lijepo, evo. Sad si kao ja sa karizmatičnim sisama. Kako smo debili.